Pa evo, definitivno treba pozvati cijelo društvo da se pomaknu stvari i promjene stvari. Ne možemo to rješavati samo na nivou premijera, na nivou predsjednice koja će nešto savjetovati, a to u provedbi ne može biti. Mi smo u svojoj firmi sada za prvo dijete sa novim kolektivnim ugovorom stavili 2000 kuna, s drugim 4, s trećim 6. Ali mi isto tako preko svog nadzornog odbora, preko svoje skupštine trebamo težiti da dijete, da za rođeno dijete mora biti minimalno 1000 eura kako bi mogli danas sutra imati taj narod i imati ta radna mjesta i imati mogućnost da možemo ljude zapošljavati. U drugom slučaju, evo, uporno tražimo već cijelu godinu dana radnu snagu, ne možemo naći. Znači, nekakav je i prijedlog, savjet i poziv drugim poduzećima, poduzetnicima. Pa ja sam evo danas na gradskom vijeću to prozvao da razmišljaju i ostale firme, jer svi mi trebamo kadrove, svi mi trebamo narod, više ga ne možemo čak ni uvesti, sve granice su otvorene, sem problem, ne znam, Kosova, tamo trebaju još vize, ali Bosna i Hercegovina, granice su otvorene, Srbija je otvorena, mi nemamo gdje kadra uzeti više na ovim prostorima, nema radne snage, nama treba muška radna snaga svih kvalifikacija, znači ne samo zidar, ne samo tesar, ne samo strojer, nego nam trebaju svi, znači sva slobodna muška radna snaga prihvaćaju da dođe raditi u grad Čazmu, odnosno u komunalno poduzeće.